Pa evo, mi smo od danas zapravo službeno članovi te velike Vrtko obitelji. Jako nam je drago, grad Osijek je grad sporta, grad brojnih drugih sadržaja aktivnosti i jednostavno se veselimo što smo postali dio toga. Pa prvenstveno bi se zahvalio rukometnom klubu Valpoka koji je preuzeo taj organizacijski dio na sebe. Mi već 2 godine sustavno radimo na uvođenju rukometa i provođenju rukometnih aktivnosti među svojim najmlađim članovima društva kroz rukometni klub Valpovo. Logičan slijed stoga je bio i uvođenje rukometnih aktivnosti i za djecu vrtićke dobi, što je jedna kategorija članova našeg društva gdje nismo uspjeli još organizirano spustiti tu razinu rukometa na taj najniži nivo. Mi imamo 27 vrtića, za ovaj prvi dio, prvi naš inicijalni nastup obuhvatit će 8 vrtića, to je negdje oko 250 do 300 djece. Kroz sam Vrtko sudjelovat će najmanje 200-tinjak djece. Mi u rukometnom klubu Valpoka već imamo između 200-300 djece, ovisno o fluktuaciji djece koji odlaze i dolaze, a to ćemo sa Vrtkom podići na još jednu veću razinu. Sve ukupno bi to tada bilo u gradu Valpovu, koji je grad od otprilike 10.000 stanovnika, otprilike 500-tinjak djece najmlađih dobnih kategorija bi se bavilo rukometom. Pa to znači zapravo jako puno. Mi sustavno radimo na promidžbi tjelesne kulture kroz razne aktivnosti u dječjem vrtiću, dakle i kroz Kineziološki fakultet, kroz zajednicu osječkog sporta, ali ovo je ipak jedan specifičan projekt koji rukomet stavlja nekako u prvi plan. Za djecu koja su vrtićke dobi je to razvoj motorike i svega ostalog, tako da mislim da je još jedno dodatno bavljenje sportom koje će biti malo kanalizirano prema zapravo najtrofejnijem hrvatskom sportu, može biti samo podstrek da ta djeca jednog dana naprave nešto više ono što gledamo na malim ekranima. Tako je, da, rukometni klub Valpoka ima dugu tradiciju rukometa u Valpovu, međutim ono po čemu su najviše istaknuti je rad sa najmlađim kategorijama, to je prepoznato diljem Slavonije, pa mogu slobodno reći i Hrvatske. I ja se također nadam, kao i vi, ako budemo kvalitetno radili, ako budemo imali tu široku bazu, da ćemo uskoro izdjeliti i prvog reprezentativca Hrvatske iz Valpova. Pa dobro, svi se tomu nadamo. Rukometni grad definitivno slavne prošlosti, polako se sad vraća na one staze kroz prvu mušku i žensku ligu i nikad se ne zna, zaista, možda neki od tih klinaca za nekih 10 godina pokaže prave one sposobnosti i postane reprezentativac Hrvatske.